Ova fotografija možda najbolje opisuje jednogodišnji rad članova predsjedništva Bosne i Hercegovine. Taktiku niko ni sa kim, trojac Dodik, Komšić i Džaferović održavao je tačno 364 dana. Poslije prvog dana prve zajedničke posjete evropskim institucijama članovi predsjedništva naučili su važnu lekciju. Naredni dan izgledali su pristojno. Izjave tada nisu dali zajedno, nisu ni kasnije, što i ne čudi, jer su i stavovi bili potpuno različiti. Upravo zato sjednice su često odgađali. Mi nismo mogli postići saglasnost oko toga i odlučeno je da se jednostavno ne izjašnjavamo oko AMP-a, nego da to skinemo. Taj plan se neće desiti bez obzira na sav pokušaj da se na ovaj način samo situacija odgodi i ništa više. Uzrok ovih problema je koje mi danas imamo unilateralno nastojanje političkih predstavnika iz Republike Srpske na čelu sa gospodinom Dodikom da se obustavi NATO put Bosne i Hercegovine. Prije konačnog dogovora o slanju programa reformi u NATO ovakvih je situacija bilo mnogo. Za rubriku Vjerovali ili ne je možda i jedini zajednički stav članova predsjedništva u cijeloj godini. I to baš u danu kada su otkazali sjednicu na kojoj su proveli svega nekoliko minuta. Dok je javnost tražila odgovore, jedan po jedan su izlazili sa različitim stavovima. U isto vrijeme stizalo su i saopštenja iz OHR-a i Europe. I oni su bili zabrinuti, ali ne za Kašmir kao članovi predsjedništva, nego za još jedne propale pregovore i produbljivanje političke krize u Bosni i Hercegovini. Predsjedništvo Bosne i Hercegovine s velikom zabrinutošću prati razvoj događaja u Džamu i Kašmiru nakon ukidanja specijalnog statusa koji je garantovao njegovu autonomiju. Predsjedništvo je uvjereno da se Pakistanu i Indiji u okviru postojećih i obvezujućih rezolucija Ujedinjenih naroda nudi prostor za smirivanje sadašnjih napetosti i uvažavanje interesa i prava naroda Džamua i Kašmira. Konsenzus o problemima Indijaca i Pakistanaca, ali do juče, nijedan konsenzus koji bi išao u korist građana Bosne i Hercegovine, kažu analitičari. Povjerenje građana, poručuju članovi predsjedništva, do sada nisu opravdali. Slika koja je otišla u svijet tvrde nije ništa bolja. Radili su kao neka vrsta slobodnih strijelaca. Svako je pojedinačno zastupao sopstvene interese, a onda su oni drugi članovi predsjedništva reagovali govoreći da su to pojedinačni stavovi. Mi se pred svijetom definitivno brukamo, da je to nezamislivo koliko se brukamo. Suverenitet ili jedinstvo, samostalnost se brani i javnom percepcijom. Mi činimo sve, naime ne mi, nego naši lideri, čine sve da tu javnu percepciju u međunarodnim krugovima potpuno obore. Za godinu dana nijedan zakon nije usvojen, kao ni budžet. Nijedan veliki projekat, osim izgradnje mosta na Savi, nije ni započet. Analitičari zaključuju dobra ilustracija do sadašnjeg imidža predsjedništva je i to što za godinu Bosnu i Hercegovinu nije posjetio ni jedan regionalni lider, iako su najave o velikom zajedničkom sastanku stigle još zimus.